Poštovane gledateljice i gledatelji, drage boksačice i boksači i svi ljubitelji boksa. Vrijeme je za naših zajedničkih 30 minuta u ringu. Dobro nam došli u 12. emisiju Hrvatski boks. I ovoga puta pozdravljamo vas iz našeg studija Hrvatskog boksačkog saveza u koje nam redovito dolaze vrijedni boksači i boksačice, njihovi treneri, ali i svi oni koji su zaslužni za uspjehe u hrvatskom boksu. A u našem studiju Sesvetama pridružio nam se danas Toni Filipi. On je naš hrvatski reprezentativac u teškoj kategoriji, ali i boksač kluba Gladiator. Toni, dobro nam došao u naš studio. Hvala vam. Evo, uskoro vas očekuje zapravo i put na svjetsko prvenstvo. Pa kakve su pripreme sad za Beograd i zapravo u kojem raspoloženju i formi krećete na samo prvenstvo? Pa evo da, jako blizu, 23. putujemo na put, u jako dobroj sa formi, još imam par dana za odraditi neke sparinge, tehnike, tako da mislim da sam u jako dobroj formi. Jeste li možda upoznati s time koji vas suparnici očekuju u Beogradu? Jeste li se s nekima možda prethodno susreli? Pa ne znam točno koje, ali vjerovatno će doći svi koje znam i s kojima sam se već susretao, tako da nema niko novi, mislim može biti naravno i neko novi, ali neće biti nekih prevelikih iznenađenja. Dakle, spremni ste zapravo i sa svim ovim pripremama i sve na bilo kojeg protivnika? Pa jesam, tako je, radimo na svakakvim taktikama za svakakve boksače, tako da sam 100% spreman. Ove godine su na prvenstvu zapravo i vrlo impozantne novčane nagrade, pa je li to možda vama, ali i ostalim boksačima dodatna motivacija za što bolji plasman? Pa sigurno da je, dižu malo boks, tako da ulažu puno u njega, novčane nagrade su tu, naravno meni je cilj medalja, ali naravno da će ta nagrada dobro doći za razvoj svoj daljnji. A evo, vi ste i od prethodno zapravo iskusni u samom osvajanju medalja. Koje su sve medalje iza vas do sada? Pa je, da, za sad mislim da sam među najviše medalja uzeo. Tu su u juniorskoj konkurenciji europska, svjetska i olimpijada mladih srebra. Tu su mediteranske igre, srebro, prvenstvo Europske unije, isto srebro mislim da. Onda europsko seniorsko prvenstvo i europske igre, da to je bio jedan turnir, ali dva statusa, bilo na i europsko prvenstvo i europske igre, tu sam uzeo broncu i mislim da je to to. Evo, doista impozantno i vjerujem da i s ovakvim rezultatima onda ni svjetsko prvenstvo neće biti ništa lošije. Ove godine ste ponovo postali prvak Hrvatske i prvak Balkana. Kako ste se zapravo i pripremali za svjetsko prvenstvo? Pa ja sam u principu spreman cijelu godinu sad prije tog turnira, evo na primjer sad svjetskog, pojačamo ritam 2 mjeseca, iako sam ja bio i prije ta 2 mjeseca spreman, ali eto tih 2 mjeseca se udarno spremamo ciljano za to. Tako da ništa me ne može iznenaditi, na sve znam, na sve sam spreman, cijelu godinu sam spreman. Zapravo kontinuirani rad i predanost je pa da, ključ sigurno svega. Da tu ima i odmora i svega, ali u principu spreman sam non stop. Evo, nažalost, vi ste bili prvi sportaš u Hrvatskoj koji je dobio koronu, kojeg je to zadesilo. Jeste li kasnije osjećali nekakve posljedice? Je li to zapravo utjecalo možda na vašu formu i spremnost na boks? Pa tada mislim da nije, iskreno, možda sam se već i prije meča na kvalifikacijama zarazio, ali to naravno nije opravdanje. Na mene iskreno nije puno utjecalo, kao lakši simptomi su bili, tako da mislim da nije puno utjecalo. Jedino što sam bio tad, 37 dana sam morao biti u stanu, takva su bila tad pravila. I poslije sam se normalno spremao, jedino je utjecalo malo što je bilo manje turnira i manje mečeva. To je bilo ono generalno da se zbog epidemioloških situacija zapravo nisu ni održavale, tako i sami treninzi su tada bili. Pa da, to je bilo najviši problem. Čak ja sam mogao trenirati pošto sam imam prvu kategoriju sportaša, ali opet nije to kad si sam u dvorani, nije smio biti niko sa mnom. Tako da tu je najviše, ali mogao sam trenirati, ali najviše taj nedostatak mečeva i turnira. Ali bitno da nije ostavilo posljedice na zdravlje i da ste nam ponovo u formi. Evo, ove godine, nažalost, niste se uspjeli plasirati na olimpijske igre u Tokiju, međutim, za nekih 3 godine su ponovo. Planirate li tada i vidite li se tada zapravo u olimpijskom ringu? Pa da, tada je isto zbog korone tako bile otkazane svjetske kvalifikacije, tako da sam na tu stranu ostao zakinut. Ove sam u Londonu, nažalost, prokockao. Pa ne znam, jako brzo je da olimpijada i sve opcije su otvorene, tako da se nadam da ću ići tamo.
Evo, i mi se nadamo da ćemo vas gledati zajedno sa naravno ostalim boksačima, a sada evo ukupno 10 boksača ide put Beograda. Što možemo zapravo očekivati od svih vas? Pa bit će sigurno jako teško, do sad ne znam je li najbrojnije, ali sigurno da je jedno od među najbrojnijima. Evo u mojej kategoriji su 52. Nema nositelja, to je u jednu ruku dobro, u jednu i čak i nije, za malo sreće. Ako se zrije posloži, mislim da vam more dosta doći dečki do medalja. Evo, mi vam cijela ekipa zapravo Hrvatskog boksa i Hrvatskog boksačkog saveza želi vam puno sreće i da se vratite kući sa što boljim uspjesima. Pa hvala vam i nadam se da ćemo doći, treniramo cijelu godinu za to, sigurno da i protivnici treniraju, tako da male nijanse i mala sreća će odlučivati. Mi ćemo vas svakako pratiti. Hvala vam. Na svjetskom prvenstvu u Beogradu već se nalazi glavni tajnik Hrvatskog boksačkog saveza Marko Marović. Ukazana mu je velika čast da bude glavni tehnički delegat Svjetske boksačke federacije. Gospodin Marović javio nam se s prvim dojmovima sa smotre najboljih svjetskih boksača. Dobar dan sa lokacije svjetskog prvenstva za seniore u boksu iz Beograda. Ja sam Marko Marović, ja ću biti tehnički delegat ovog natjecanja. Kao što i ti za mene, u tijeku su radovi na postavljanju scenografije za otvorenje koje će biti 24. listopada ove godine. Imamo sjajne uvjete, kao što vidite u Stark Areni smo. Imamo preko 100 zemalja koji će sudjelovati i u sljedećih 20 dana u Beogradu skupit će se cijela krema svjetskog boksa. Idemo još malo o brojkama. Uz preko 1200 sudionika, što boksača, što trenera, sekundanata, fizioterapeuta i liječnika, imamo 75 službenih osoba, imamo preko 300 volontera, imamo preko 600 i nešto natjecatelja u ovom natjecanju. Ima po prvi puta 13 boksačkih kategorija, tako da neće biti nositelja, tako da će svi natjecatelji imati istu šansu osvojiti medalju. Medalja će biti ukupno u 13 kategorija, nagrađeni će biti i financijskim nagradama koji iznose 100.000 za zlato, 50.000 dolara za srebro i po 25.000 dolara svaka od bronci. Također, glavni pobjednik i svjetski prvak u svakoj kategoriji dobit će jedan lijepi pojas koji će primiti u ringu. Evo, nalazimo se u trening dvorani, tijekom natjecanja natjecatelji biti na zagrijavanju, a isto obavljati treninge. Ono što je izuzetno bitno, a to je da je ovo 21. svjetsko prvenstvo, od kada postoji svjetska prvenstva. Prvo je bilo 1974. na Kubi, kada je naš proslavljeni boksač Matej Parlov uzeo zlato na svjetskom prvenstvu. A isto tako nadamo se da nakon 21. imat ćemo još neke hrvatske osvajače medalje. Put do svjetskog prvenstva nije bio lagan. Naši predstavnici morali su se nametnuti izborniku i svoja mjesta osigurati kroz zahtjevne međusobne sparinge. Bili smo s njima na završnim izbornim sparinzima u Zagrebu. Hrvatski boksači u reprezentativnom izdanju odlaze na najveću smotru svjetskog boksa, na svjetsko prvenstvo u Beograd od 24. listopada do 6. studenog. Prema svim najavama, to će biti možda i najkvalitetnije prvenstvo do sada, uzbudljivije i od olimpijskog turnira, na kojem će nastupiti svi najbolji boksači svijeta, o čemu svjedoče i brojke. U 13 kategorija nastupit će više od 600 boksača iz 105 država. Hrvatsku će predstavljati ukupno 10 boksača. U završnim izbornim sparinzima svoja mjesta izborili su, točnije potvrdili, Mateo Komadina iz Delnica, sada član boksačkog kluba Rijeka, i naš najbolji super teškaš Marko Milun, koji se zbog oglednog meča za reprezentaciju noć prije vratio iz Portugala, gdje je sparingirao u kampu pretendenta na svjetsku profi titulu Dilliana Whytea. Ovo je moj posao, uživam svaki dan šta radim, tako da mi nije problem ništa. Eto, jedino sam htio da bude sparing 17. ili 18. kad se vrati za stalno, ne da sad dolazim tu 2 dana i vraćam se u Portugal, ali evo šta je tu je, došli smo, odradili i vraćamo se u Portugal. Pa evo iskreno,
sparinzi su mi puno jači izbavićen, ali i teži i sve, ali s njima sam naučio nešto drugo, neku novu teoriju boksa, tako da mislim dobro je sve probati, ali uvijek se držimo ono što meni paše za moje pripreme, tako da od svakog uzimamo sve najbolje. Ne mogu se boriti sa svi 40. Mislim, ako je potrebno i to ćemo, i borit ćemo se, ali nema šanse da se borite preko 5 mečeva, tako da uopće ne razmišljam o protivniku. Kad dođe meč, spremit ću se za tog protivnika, kad pobijedim taj meč, ićemo na sljedeći, tako do kraja i vjerujemo da ću doći daleko. Mateo Komadina u izravnom je dvoboju za nacionalni dres u kategoriji do 63,5 kg ponovno bio bolji od Filipa Poturovića iz Nove Gradiške, odlukom sudaca 2:1. Odličnom tehnikom stekao je prednost i u izlučnom sparingu, bolje se kretao i točnije plasirao udarce, te zadržao na distanci čvrstog Poturovića, kojem bi više odgovarala otvorena, bliska borba. Poturović, evo, ovom prilikom mu i čestitam na jako čvrstom i dobrom sparingu. Vidjela se razlika sa prvenstva Hrvatske, dakle bio je dosta dobro pripremljen i zbilja je bio zahtjevan i težak sparing, ali evo, hvala Bogu, izborio sam to svoje mjesto na svjetskom prvenstvu. Gledajte, sad sam u tom kontinuitetu već nekoliko mjeseci zbog priprema za svjetsko prvenstvo, tako da nije mi bio neki preveliki pritisak, dao sam sve od sebe, znao sam da ću odraditi najbolje što mogu, pa eto, šta Bog da, hvala, a to je evo izašlo na dobro, tako da eto. Mateo Komadina ove se godine vratio ozbiljnim treninzima i pripremama za svjetsko prvenstvo, nakon gotovo 3-godišnje stanke, prije koje je imao zapaženih nastupa na međunarodnoj sceni. Boks mu je jedno vrijeme bio po strani, jer radi kao vatrogasac i instruktor vožnje, a nastupao je i kao glazbenik. Svjetsko prvenstvo može biti njegova velika prilika za potpunu afirmaciju. Znam veća imena, dakle, sa olimpijskih igara i svjetskih, ali nijedan protivnik nije za podcijeniti. Dakle, to je boks i tu se može svašta dogoditi, a ovo će biti jedno od najvećih i najtežih svjetskih prvenstava, ja bih rekao, u povijesti. Dakle, to je zbilja sad, s obzirom i na ovu nagradu koja je prvi put, dakle, tolika i evo, ja smatram da će ovo biti jedno od tih najvećih. Super teškaš Marko Milun ovogodišnji je prvak Hrvatske i Balkana. Borio se u kvalifikacijama za olimpijske igre. Osvajač je brončanih medalja na Europskom prvenstvu 2018. i na Europskim igrama 2019. godine, a još je ojačao i napredovao ovoga ljeta u profi sparinzima s Petrom Milasom, Alenom Babićem, Antonijem Joshuom i Dillianom Waitom. Pa to znači sve. Mislim, i na ovakvim sparinzima ne možete ništa saznati što se tiče profesionalnog boksa, jer to je totalno drugačiji koncept i razmišljanja i pristupa meču i sve je drugačije, jednostavno to je drugi sport. I Marko je sad probao najbolji iz tog drugog sporta i Joshua i Dilliana Waitea, tako da to je jako dobar put. Tako sam ja ulazio u profesionalni boks i dobro sam se spremio, tako da vjerujem da će on isto. To je demonstrirao u kontrolnom meču s visokim, snažnim Lukom Pratljačićem iz Osijeka, koji se ljetos uspješno vratio u ring nakon gotovo 18 mjeseci borbi s ozljedama. Pa evo, za sad mogu reći da je to ok. Ja sam tek se vraćam od operacije prednjih križnih ligamenata, od puknuća vilice, od koronavirusa, imao sam dugu pauzu 17 mjeseci. Odradio sam 3 povratnička neka meča, recimo u sve 3 sam pobjedio. Sad sam bio na pripremama sa reprezentacijom u Assizu u Italiji. Tamo sam imao jako za sparinge, dobro sam se svjetlom tamo pokazao. Izbornik mi pozvao ovdje za izbor za vizu za svjetsko prvenstvo, tu sam se naravno odazvao. Evo sad je Marko bio bolji. Njemu čestitam, želim mu svu sreću na svjetskom prvenstvu. Ja se još nisam u punoj formi, tek hvatam tu formu, tako da očekujem tek recimo za 4-5 mjeseci da budem u nekom dobrom top izdanju. Ovo je tek povratak nakon 17 mjeseci od ozljeda. Pratljačić je dominirao u mečevima regionalne lige i odlično odradio nedavne sparinge s najboljim Talijanima i Njemcima u Assizu, a protiv Miluna 3 je runde bio u podređenom položaju. Branio se od žestokih Milunovih naleta u kojem su sjevali razorni udarci i opasne kontre uz teške sudare u klinču. Milun je bio bolji u sve 3 runde i suci su ga jednoglasno proglasili pobjednikom 3:0. Pa Marko je svjetska klasa boksača, nema tu neke prevelike priče, ima velike šanse, velike izglede.
želim u susreću da malo ga pomazi taj ždrijeb, što se kaže, da uđe u to kako treba. Mislim da može doći do medalje koji svaki boksač na toj razini. Mislim da imamo stvarno puno momaka u reprezentaciji koji mogu otići do kraja. Po meni je san svakog sportaša, boksača, hoću reći, da pređe u profesionalni boks koji ima neke velike ciljeve. U amaterskom boksu se ne možeš toliko pokazati, ne možeš biti toliko praćen. Eto, meni je profesionalni boks uvijek bio draži i ono, reći, popularniji, dok amaterski boks je super podloga za profi. Tako da, evo, u ovim kampovima sam vidio, ajmo reći, svoju razinu i dokle mogu da gurati i vjerujem da mogu daleko i veselim se svojoj profesionalnoj karijeri. Pa iskreno, to je stvarno jedna, napokon da je došao boks na nešto, da imamo zašto se boriti, ali mene to novac toliko ne motivira iskreno u tom amaterskom boksu, jer svi su tu, u amaterskom boksu to je teži boks puno nego profesionalni, tako da hvala Bogu da je došle te nagrade, ali mene toliko to ne fascinira, idem svojim putem, što da radi svoje dobre mečeve i na kraju krajeva doći do kraja, do finala. Nakon kontrolnih treninga i sparinga u talijanskom Asizu i Zagrebu, izbornik Kristijan Hodak odredio je 10 naših putnika za svjetsko prvenstvo. Idemo u Beograd na jedno od najjačih svjetskih prvenstava do sada. Kategorije su gotovo pune, čak mislim da ih je 60-ak po kategoriji, tako da konkurencija će biti izuzetno jaka. Mi idemo u jako dobrom sastavu. Evo, danas smo imali završne ove izborne sparinge u 63,5 kg i plus 92, gdje su izborili put Mateo Komadina u 63,5 i Marko Milun je potvrdio svoju kvalitetu i dominaciju u toj kategoriji. Tako da, evo, ja sad mogu reći da krećemo u 57 kg Filip Kolak, 60 kg Diego Mamić, 63,5 kg Mateo Komadina, 67 kg Antonio Tkalčić, 71 kg Filip Kolar, 75 Gabriel Veočić, 80 Luka Plantić, 86 Damir Plantić, 92 kg Toni Filipi i plus 92 naš Marko Milun. Tako da mislim da idemo u dobrom sastavu, da možemo u svakoj kategoriji parirati za najsjajnija odličja, iako naši glavni aduti znamo ko su, tako da ne trebamo ih posebno isticati, ipak su to osvajači velikih medalja, to je to Marko Milun, tu je Toni Filipi, tu je Luka Plantić koji je naš olimpijac, tako da imamo tu i Gabriela Veočića, imamo u svim kategorijama konkurentne momke, tako da možemo očekivati jako dobre rezultate. Hrvatska će na svjetskom prvenstvu premjerno predstaviti se sa zakonom braće. Nastupit će braća Luka i Damir Plantić. Naš olimpijac Luka u poluteškoj kategoriji, a Damir u lakoteškoj kategoriji. Braća su glavninu priprema zajednički odradili u Solinu. Na smotru najboljih svjetskih boksača član boksačkog kluba Salona Luka Plantić ne ide sam. Društvo će mu iz istog kluba praviti i njegov brat Damir koji se vratio boksu i nastupa za Solinjane. Posljednje pripreme prolaze u radnom ritmu. Za kondicijski dio zadužen je Ante Bonačić koji ima privilegiju trenirati jednog od najboljih boksača s ovih prostora. Za mene znači, mogu reći da sam sigurno ponosan što su oni prepoznali kod mene jedan kvalitetan rad, a ja se veselim budućim rezultatima i ja mislim nakon ovog svjetskog prvenstva i novim izazovima ko što je profesionalni boks. U Beograd nastupa preko 650 boksača iz 105 država. Fond nagrada je nevjerovatnih $2,7 milijuna. Dolaze najbolji, svi žele uzeti dio kolača. Konkurencija je nikad veća. Kako izgledaju pripreme za Beograd i kako se trenira? Pa pripreme djeluju sasvim u redu. Trenirali smo 6 puta tjedno sa Antom Bonačićem, s kondicijskim trenerom i 3 puta tjedno sa boksačkim trenerom Tomislavom Bašićem. I onda smo završili kondicijske treninge i nastavili samo boksački. Kakve su očekivanja prije Beograda i kakva će biti konkurencija? Nadamo se velika očekivanja jer su nas još eto na olimpijskim igrama protiv Meksikanca i sad idemo u još jačem ritmu i jačem tempu do medalje. Biće žestoka konkurencija, ali fond nagrada je velik.
Svi će željeti $100,000 za prvo mjesto. Je, ogromna je nagrada po prvi put, eto, i prijavit će ih se dosta. Jesi li ti osjećaš bolje nego prije olimpijskih igara, spremniji? Pa je, spremniji sam. Mogu reći da sam bio spreman za olimpijske igre, ali sad sam još više spremniji. Hrvatska u Beograd šalje ukupno 10 boksača, među njima je i, rekli smo, Damir Plantić. Složna braća kuću grade, jedan drugome, bit će velika podrška. Damir je nedavno došao u Solinski klub. Pa ništa, mogu reći da sam zadovoljan sa dolaskom. Klub je jako odličan, jako puno se radi. Dobro je ekipa u klubu. Jednostavno, došao sam ovdje da bi se napravio neki rezultat, da bi doprinio ko brat i napravio neki veliki rezultat. Svjetsko prvenstvo je prvi izazov. Je, tako je, nakon dugo vremena, pošto nisam boksao, sada eto svjetsko prvenstvo je bilo dolazi iza vrata, nam je za tjedan dana putujemo tamo. Bili smo u Italiji na pripremama u Asisiju, odradili smo dobre reprezentativne sparinge i sad se nadamo što boljem plasmanu i što boljem rezultatu na svjetskom prvenstvu. Je li tvoja kategorija zahtjevna? Pa zahtjevna je po meni svaka kategorija. Svaka ima svoje prednosti i mane. U mojoj kategoriji sad po nekim saznanjima ima nas trenutno najmanje oko 28 prijavljenih boksača, ali to ne znači da neće biti ni malo teža nego neka druga gdje ih ima puno više. U mističnoj atmosferi Solinskog kluba kuju se najsjajnija odličja. Glavni trener Tomislav Bašić nije ni sanjao o ovakvim uspjesima. Drago mu je što je i Damir postao član boksačkog kluba Salona. Super, 100% smo spremni, 100% smo zdravi, nemamo ozljeda, atmosfera na treningu je super. Bili smo u Italiji na pripreme, sad smo došli ovi završni dio u klub, tako da ćemo napraviti sad do Beograda tu sve u klubu, tako da prezadovoljni smo i jedva čekamo put za Beograd. Pa evo sad smo počeli smanjivati ritam, imali smo jake sparinge, sad pomalo se odmaramo i da budemo u najboljem izdanju za Beograd. Je li postoje neka posebna očekivanja od momaka? Pa naravno, uvijek su medalje uvijek očekivanje, tako da težimo tome sad i daćemo sve od sebe da bude medalja. Šta će Bog dat, vidit ćemo gore. Hoće li se u Beogradu na svjetskom prvenstvu slušati Lijepa naša, vidjet ćemo. Momci su spremni, nikad spremni da se popenju na pobjedničko postolje. Ajmo naši, samo jako. Hrvatska se u lijepom svjetlu predstavila i na Europskom prvenstvu mlađih seniora u Budvi, gdje su se borila 6 naših najboljih mladih boksača. Na put ih je u ulozi trenera poveo naš bivši boksač Mario Preskar. Hrvatski reprezentativci pod vodstvom trenera Marija Preskara, Nenada Mitrovića i Erika Pietraja nastupaju u Budvi na Europskom prvenstvu mlađih seniora, koje traje do 24. listopada ove godine. Pa nama je mjesto u samom svjetskom i europskom vrhu, naravno. Momci su spremni, mislim da su dečki u vrhunskoj formi. Odradili su nekoliko probnih sparinga, probnih turnira uoči odlaska na Europsko prvenstvo. Smatram da je forma postojana, očekujem vrhunski angažman, zalaganje, hrabrost i motiviranost. Dosta je brojno prvenstvo, 360 i nešto boksača, što je jako puno za Europsko prvenstvo za mlađe seniore i konkurencija je jaka, ali vjerujem da naši dečki mogu ostvariti dobar rezultat. Nekoliko naših reprezentativaca već ima iskustva s europskih smotri mlađih seniora, jer lani su u Budvi nastupali Deni Alagić, Petar Krešimir Knežević i Antonio Grabić. Tada je medalju osvojio super teškaš Josip Ćorić, koji je prešao u seniorsku kategoriju. Znam otprilike tko će biti. Znam da mi je u kategoriji Bugarin s kojim sam boksao na pripremama u Ukrajini višestruki europski prvak, tako da ne sumnjam u sebe nikako, ali isto imam respekta prema njemu i svim ostalim protivnicima. Pa konkurencija je jako jaka, mislim u toj kategoriji je svako dobar boksač, tako da se očekuju dobri mečevi. Pripreme su prošle odlično, odradio sam niz dobrih sparinga i sad samo čekaš ždrijeb i to je to. Antonio Grabić također ima iskustva u osvajanju medalja na europskim prvenstvima mlađih kategorija, kadetskom i juniorskom, kao i Tomislav Letinić lani na juniorskom europskom prvenstvu.
A je, konkurencija je jaka, prošle godine je bilo nešto slabije europsko, no nisam išao, no ove godine ćemo se ukušati među najjačima i pokušat ćemo donijeti još koju medalju. Moje očekivanja su isto koji svake godine, uzeti medalju i dati sve od sebe, pokazati najbolje što mogu. Mario Preskar nedavno je mlade boksače vodio na tradicionalnom međunarodnom turniru Vojvođanskoj zlatnoj rukavici u Subotici. Mladi Hrvati na Europskom prvenstvu u Budvi natječu se u nikad jačoj konkurenciji, jer nastupa gotovo 370 najboljih mladih boksača iz 38 zemalja, u 13 muških i 12 ženskih kategorija. Pa bit će ovo izvanredna proba za sljedeće predstojeće prvenstvo Europe što će se održati u Zagrebu, gdje ćemo mi biti domaćini, gdje smo dobili domaćinstvo, tako da bit će to jedna jako zgodna prilika da se vidi gdje su naši boksači u odnosu na međunarodnu klasu, međunarodnu konkurenciju. Jako zanimljivo, a i drago mi je da napokon u Zagrebu. Sudjelovao sam na 2 europska prvenstva 22 godine i vidio sam da je tamo konkurencija jednako jaka kao i na europskom prvenstvu, znači mladi dečki, ali jednako dobri, tako da bit će jako zanimljivo u Zagrebu i jedva čekam. S našim mladim boksačima su u Budvi uz Marija Preskara treneri Nenad Mitrović i Erik Pietraj, a sudi naš međunarodni sudac Robert Delaš. Vodim Antonija Grabića i Antu Gregorića, 2 jako dobra boksača od kojih očekujemo medalje. Grabić je već prije osvajao medalje, broncu i srebro na europskim prvenstvima, tako da imam velika očekivanja od njih. A i cijela je prezentacija, 6 boksača, mladih, jako iskusnih već i stvarno potencijala za sam vrh. Našim boksačima želimo puno uspjeha i pobjeda na svjetskom prvenstvu koje počinje u nedjelju 24. listopada u Beogradu. A do sljedeće emisije Hrvatski boks 3. studenog pratite nas na web portalu Hrvatskog boksačkog saveza i Facebook stranici Croatian Boxing Federation. Do nove emisije želimo vam lijepi pozdrav!